Bosni i Hercegovini su u tijeku opći izbori. Birališta su otvorena jutros u 7 sati i glasovati se može do 19 sati. Biraju se članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, Zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, Narodne skupštine Republike Srpske, predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske te članove skupština 10 županija. Na biralište u društvu supruge izašao je i hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Dragan Čović. Nakon što je obavio svoju građansku dužnost, istaknuo je. Ja mislim da ćemo mi već nakon ponoći imati jednu jasnu novu poruku svih žitelja Bosne i Hercegovine da žele jedan brzi napredak Evropskoj uniji, da žele Bosnu i Hercegovinu koja će se vrlo brzo transformirati u jedno moderno uređeno društvo, racionalno uređeno društvo koje će apsolutno tri konstitutivna narod biti do kraja ustavno jednakopravno i neće razmišljati više o svojim konstitutivnim ugroženostima. Duboko sam uvjeren da to danas na isti način vide i žitelji bošnjačke nacionalnosti, i srpske, i hrvatske i svi oni koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnih naroda. Hvala vam. Hvala vam.